potraga za jednim pravim Bogom. Peto poglavlje, Patrik. Iskustvo koje je Ulfila imao među gotskim narodom je imalo svoju paralelu. Patrik među Ircima, obojica su živjela u otprilike isto vrijeme. Također obojica su bili zarobljenici, obojica su vjerovali u isto jednostavno kršćanstvo, zasnovano na doslovnom čitanju Biblije. Obojica su bili misionari u stranim zemljama, a također obojica su sačuvali vjerovanje u jednoga Boga i njegovog jedinorođenog sina. Iako nije bio ni Irac ni katolik, Patrik je ipak prisvojen kao svetac zaštitnik Smaragdnog ostrva. On je zapravo bio rođen u sjevernom britanskom carstvu Starklade pred kraj 4. vijeka. Kada je imao 16 godina, Patrika su irski pirati kidnapovali iz njegovog doma koji se nalazio duž škotske obale. Nakon što je tamo radio nekoliko godina kao rob, postao je kršćanin. A jedne noći je sanjao da dolazi brod da ga pokupi i da će ga vratiti kući. Pobjegao je, ukrcao se na brod i ponovno zadobio svoju slobodu. Za vrijeme njegovog povratka kući u Škotsku, biskupi su se još jednom okupili u Konstantinopolju, koji danas nosi ime Istanbul. 56 godina nakon njihovog prvog sabora u obližnjoj Niceji. Prvobitni nicejski kredo je bio većinom sastavljen na osnovu pisma, što je Patrik rado prihvatio. Vjerujemo jednoga Boga, Oca, Svemogućeg, stvoritelja neba i zemlje i svega što je vidljivo i nevidljivo, i u jednoga Gospoda Isusa Krista, jedinorođenog Sina Božjeg, jedinorođenog od Oca prije svih vjekova, Bog iz Boga, svjetlost iz svjetlosti, život iz života, jedinorođeni, nestvoren, od iste materije kao što je i Otac, kroz kojega je sve stvoreno, faza od iste jedne materije je bila centralna točka prepirki. Arije i starješine iz Aleksandrije su tvrdili da je sin zaseban i različit od oca, koristili su sljedeću grčku riječ da bi ovo opisali. Esencijalno, suštinski, sličan. On se protivio samo malo drugačijoj grčkoj riječi, koju je koristio Aleksandar, aleksandrijski biskup. Esencijalno, suštinski, isti. Dvije riječi koje se razlikuju samo u jednom slovu, a nijedno od njih se ne može naći u pismu. Danas slična razlika postoji između druga dva teološka termina, ko substancionalan i iste substance. Razlika je također samo u jednom slovu u engleskom jeziku. U prvobitnom Nikejskom kredu jedva da se ispominje Sveti Duh, ali ovo sada 1081. godine bilo promijenjeno na drugom saboru u Konstantinopolju. Sveti Duh je na kraju bio uzdignut kao potpuno nezavisna osoba, učinjena tvorcem i darodavcem života, zasebnom božanskom osobom, koja je proizašla iz Oca, koju sada treba obožavati i proslavljati zajedno sa Ocem i Sinom. Konačno je treća osoba božanstva dobila pun jednak samopostojeći status, a mistika trojstva je postala zvanična, filozofska realnost. Patrik je međutim ostao vjeran pisanoj Božoj riječi. Njegovo razumijevanje je ostalo sačuvano u njegovom pismu i ispovijesti, napisanom oko 450. godine nove ere, kada je imao 90 godina. Odavde čitamo kako je zapravo vjerovao. Učimo kako je vjerovao. Ne postoji nijedan drugi Bog, niti ikada postojao u prošlosti, niti će postojati u budućnosti. Osim Boga Oca, On nije rođen, niti ima početak, od njega teče svaki početak. On ima kontrolu nad svime, kao što smo naučili. I njegov sin Isus Krist, mi ispovjedamo da je On uvijek postojao sa Ocem i duhovno rođen od Oca prije postanka svijeta na način koji se teško može izraziti riječ.
očima. Prije svakog početka i kroz njega je bilo stvoreno sve vidljivo i nevidljivo. Bio je načinjen čovjekom kada je smrt bila nadvladana. Otac ga je primio na nebo i dao mu je svu silu iznad svakog imena, od stvari na nebu, na zemlji i u podzemlju. I da mu svaki jezik prizna da je Isus Krist, Gospod i Bog. Mi vjerujemo u njega i sa njegovim dolaskom koji će se ubrzo dogoditi. Kao sudija živima i mrtvima, on će postupiti sa svakim čovjekom prema njegovim djelima. Izveo je na nas u izobilju Svetoga Duha dar i zalog besmrtnosti i čini one koji vjeruju, koji su poslušni sinovima Božjim, su nasljednicima sa Kristom. Patrikovo ispovjedanje vjere je izvanredno i u tome što je identifikuje jednoga Boga Oca koji nije rođen, koji je bez početka. Za razliku od Boga Oca, on tvrdi da je njegov sin Isus Krist postojao sa Ocem prije početka vremena u duhovnom obliku i da je bio rođen prije svakih stvari na način na koji je nemoguće opisati. Vrijedno pažnje je da Patrik ne koristi metafizički konstantinopoljski jezik, večno, vječno rođen. Umjesto toga on opisuje jedan događaj u vječnoj prošlosti. A onda završava sa sljedećim riječima. I mi priznajemo i obožavamo jednoga Boga u trojstvu svetog imena. Ovo posljednja fraza se odnosi na stih iz Mateja 28.19, što je jedina zabilježena formula za krštenje koja priziva ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Druga evanđelja daju uputstva učenicima da jednostavno propovjeduju evanđelje. U Ivanu po Marku je zapisano ko izvjeruje i pokrsti se, spašće se. Luka piše i da se propovijeda pokajanje i njegovo ime i oproštenje grijeha po svim narodima. Luka čak ni ne spominje krštenje. Ivan opisuje da ne daje taj nalog. Niti Matejev nalog išta jasno kaže o tome da su to osobe, biće ili nešto o njihovoj prirodi. Također nije identifikovano ko je Sveti Duh. Ali još izvanrednije je to da djeluje da učenici nisu bili svjesni Matejevog trojnog naloga. I zbog toga što se u svakom slučaju krštenja koje je zabilježeno u Novom Zavetu posle Kristovog uznesenja jedino ime Isus ili naziv Gospod pojavljuje. I da se krstite svaki od vas u ime Isusa Krista, djela, rekao je Petar. U Samariji su Filip i Petar i Ivan krštavili u ime Isusa Krista, djela 8.12.16. Kada je Filip krstio Etiopljanin, on je priznao Isus Krist je Sin Boži, djela 8.37. Novi obrćenici koji su bili u Kornelijevom domu su bili kršteni u ime Gospoda, djela 10.48. I oni iz Efeza su bili kršteni u ime Gospoda Isusa, djela 19.5. Ananije je krstio Savla, koji je onda postao apostol Pavle, u ime Gospoda, djela 22.13. Da, oni su bili kršteni u Krista, Galaćanima 3.27. Kršteni su Isusa Krista, Rimljanima 6.3. Sahranjeni su s njima u krštenju, Kološanima 2.12. Oprani, posvećeni, opravdani u ime Gospoda Isusa, 1. Korinčanima 6.11. Ne postoji ni jedno drugo ime ispod neba dato ljudima, djela 4.12. Imenom njegovim, kogod vjeruje u njega, djela 10.43. Bog mi je dao ime koje je uzvišenje od svakog drugog imena. Isus Krist je Gospod, Filipanima 2.9.11. Zapravo sve treba da radimo u ime Gospoda Isusa, Kološanima 3.17. Naširoko je poznato da je trostruka formula za krštenje bila dodata nakon apostolskog perioda. Izdanje biblijskog rječnika iz 1992. godine kaže iz povijesne zagonetke u vezi Mateja 28.19 nije riješena, pošto prema velikoj akademskoj suglasnosti to nisu autentične Isusove riječi, čak ni elaborat Isusovih riječi na krštenju. Word biblijski komentari također izvještavaju, postoji velika vjerojatnoća da oblik originalnog teksta, a antinikejski eusebijski oblik svjedoči prije tome glasi ovako: načinite učenike u moje
ime. Filozofija crkvenih otaca kaže, učeni ljudi, kritičari, sasvim odbacuju tradicionalno pripisivanje trojne formule za krštenje Isusu i smatraju da je ona dodana kasnije. Onda nema sumnje da se u formuli za krštenje prvobitno spominjalo jedno ime, a onda se postepeno razvijala u svoj trojni oblik. Patrik je vjerovao u trojstvo svetog imena, a ne u ime svetog trojstva. Kao što je otac podigao svoga sina iz groba svojim duhom, tako smo i mi podignuti iz vodenog kršteničkog groba u novi život u duhu Kristovom. Apostol Pavle je rekao, ako je živio u ova duh onoga koji je uskrsnuo Krista iz mrtvih, onaj koji je podigao Krista iz mrtvih, oživjet će i vaša smrtna tjelesa duhom svojim koji živi u vama, Rimljanima 8.11. A i ako ko nema duha Kristova, on nije njegov, Rimljanima 8.9. Trojstvo svetog imena je Bog Otac, Sin Boži i njegov duh. Sin Boži i njegov duh, kao što je uradio sa prometnom šabata na nedelju, subote, nedelju i paske na Uskrs 1921. godine nove ere, Rimska crkva je također odobrila trojedinu formulu za krštenje i kao posljedica toga ona sada priznaje sve protestantske denominacije kao istinske kršćanske denominacije ako obavljaju podesna krštavanja, ne ona u kojima će krštavati uronjavanjem umjesto škropljenjem, već ona koja će biti objavljena u ime svetoga trojstva obavljena. Crkva koja nam je data drugi dan, dala drugi dan nam je također dala i drugoga Boga i drugo krštenje. Sljedeće poglavlje, tri roga.